341. izdanju Deftera Hefte otkrivamo kako su Rej Sulema Kavazović i Islamska zajednica stali u zaštitu pedofilije, kako su zaštitili i nagradili hođu koji je porukama seksualno uznemiravao djevojčice od 12 godina. Otkrivamo kako su slagali kompletnu javnost da su ovom hođi oduzeli dekret koji dodjeljuje Rej Sulema Kavazović. Kako su slagali da ovaj hođa više nije u službi Islamske zajednice. Kako su ponizili žrtve, očeve i djevojčice koji traže istinu, pravdu i satisfakciju. Otkrivamo gdje su Rej Sulema Kavazović i Islamska zajednica premjestili hođu koji je djevojčicama slao seksualne poruke. Ako znaju i priznaju da je bivši imam u džematu Gnojnica djevojčicama slao neprimjerene poruke, ako znaju i priznaju da je sa ovim upoznato tužilaštvo, kako su onda mogli ovakvom hođi povjeriti čast da vodi džemat, da ponovo uči djecu Mejtefu i da drži hudbe? Baš zato i baš tako Rej Sulema Kavazović i Islamska zajednica su stali u zaštitu pedofilije, jer su zaštitili hođu za kojeg znaju šta je i kako radio. Dokaze donosimo u 341. izdanju Deftera Hefte.